Pa eto, apsolutno da. Iza nas je stvarno uspješna sezona, prije svega zbog činjenice da je 6 igrača iz našeg omladinskog pogona bilo u treningu sa seniorskom momčadi, od njih 6, trojica su, možemo reći, komotno postigli potpunu afirmaciju u prvoj ekipi. Neću reći da su nositelji, ali su standardni u početnih 11 Istre. Prije svega tu mislim na normalno Perkovića, Lisicu i u zadnje vrijeme i Rovisa. S tim da su dvojica od njih već dobili, znači Maurić i Vujnović, određenu minutažu. Osjetili su draži prve lige i da je u posljednja 2 tjedna prvenstva i priključen seniorskom momčadi bio i Žgomba, koji je, treba napomenuti, 2005. godište, znači izlazeći kadet. Tako da stvarno treba se i ovom prilikom bi se zahvalio treneru prve momčadi, odnosno cijelom stožeru, jer ne libi se u jednom trenutku koristiti te naše igrače iz omladinskog pogona. Sigurno da je to i nama, trenerima i samim igračima, dodatni motiv za daljnji rad, za edukaciju i normalno da još više svi skupa prionemo poslu. Prvenstvo smo završili na 8. poziciji, znači u sredini tablice od ukupno 16 klubova koliko ima u juniorskoj konkurenciji. S obzirom na podizanja tih igrača u seniorsku momčad koje sam malo prije naveo, isto tako mi smo popunjavali kadar iz uzrasta kadeta, tako da već je 6-7 kadetskih igrača dobilo priliku i da osjeti i juniorski nogomet, što je sigurno uvelike i njima dobro po pitanju njihovog razvoja i samog podražaja. Tako da stvarno s obzirom na tu činjenicu možemo biti izuzetno zadovoljni sa tom pozicijom na tablici. Isto tako treba napomenuti da smo u svim utakmicama, pogotovo u odnosu na klubove takozvane velike četvorke, bili konkurentni, da ne zaostajemo za njima po pitanju kvalitete, da su igrači stvarno u svakoj utakmici, svakom treningu pružali svoj maksimum i to je cilj svakog stožera, da proba izvući u svakom trenutku maksimum iz igrača. Na kraju bi se zahvalio svim igračima koji su bili u juniorskoj konkurenciji, zaista na predanom radu, na fenomenalnom ponašanju, nije bilo nikakvih iskakanja, na kraju odličnoj atmosferi koja nas je krasila kroz cijelo prvenstvo. Isto tako zahvalio bi se i stožeru juniorske momčadi, treneru vratara Bruni, kondicijskoj trenerici Nini i pomoćnicima Harisu i Šehi. Ova sezona s juniorima mi je bila veoma upečatljiva. Završili smo na odličnom 8. mjestu, odnosno na sredini tablice. Pokazali smo kako se možemo nositi sa svim ekipama. Uzeli smo Hajduku 2 puta bodove. Dobro smo radili, dobro smo trenirali, što se vidi naravno i na tablici. I drugi dio sezone dobio sam poziv seniora. Bio sam jako sretan i to mi je jedno veliko i lijepo iskustvo. Dobio sam pritom i neke minute na terenu koje sam dobro, nadam se, iskoristio. Dečki su super fantastični i rad je stvarno na drugom nivou i veća kategorija. Najdraža domaća utakmica mi je bila u Medulinu protiv Osijeka kad smo svladali protivnike sa velikih 4-1. Pratili smo zamisli trenera i na kraju smo ostvarili dobar rezultat. Pokazali smo odličan karakter i prezentirali trenerove misli na terenu baš kako on htio. A što se tiče gostujuće utakmice, najdraža mi je nekako bila u Zagrebu protiv Dinama gdje smo uzeli bod. Vratili se u zadnjim minutama kad je Hmura zabio glavom i vratili se iz tog nedostatka i bili smo stvarno sretni jer ipak se oni bore za prvaka i svakako to ostane u sjećanju. Što se tiče seniora, najdraža utakmica mi je bila protiv Slaven Belupa kada smo vodili 2-1, imali igrača manje. Trener Garcia me uveo u 80. minuti i pred kraj sam našao dugom loptom Belju koji je svojom minijaturom zabio svoj 15. pogodak i donio našoj ekipi naravno veliko slavlje za kraj sezone. I još mi je ostalo u jako dobrom sjećanju moj debut protiv Hajduka gdje su bile pune tribine, odlična atmosfera i tu smo uzeli veliki bod.
Imamo sada pauzu od mjesec dana, 11. srpnja krećemo sa pripremom za novo prvenstvo i svi se veselimo novom početku. Tako je, jedva čekamo pripreme i početak nove sezone.